Plesni zbor Zagrepčanke Dečki pripremili su nam nova glazbena i plesna iznenađenja. Za gledatelje dječje televizije otkrili su ponešto o njihovim novim pjesmama koje uskoro gledamo u programu. U pjesmi Pleši i pjeve Zagrepčanke i Dečki pozivaju sve da im se pridruže u njihovoj glazbenoj avanturi. U nekim dijelovima pjesme spominje se i program dječje televizije, što je našu cijelu ekipu posebno razveselilo. Mi smo zbor Zagrepčanke i Dečki i imamo novu raspjevanu pjesmu kojom pozivamo sve gledatelje dječje televizije da nam se priključe u naš zbor. Neki od vas su već dugogodišnji članovi zbora. Saznali smo da Paola, koja ima 11 godina, već 8 godina pjeva u zboru. O čemu pjevaš, Paola, u novoj pjesmi? Bok, ja sam Paola i danas smo snimali novu pjesmu, to jest moju pjesmu koja se zove Sve što želim na tom svijetu. Ta pjesma govori o Hrvatskoj i o ljubavi. Kako biste riječima dočarali ljubav prema Hrvatskoj? U Hrvatskoj najviše volim svoje prijatelje, školu, okruženje, Plitvička jezera. Volim se kupati, plivati i volim se jako igrati i pjevati u zboru. Posebno je lijepo voljeti svoju domovinu. Jako ste aktivan zbor, pripremate li neka nova iznenađenja? U prosincu vas pozivamo na koncert u Lisinski, gdje vam pripremamo mnoga iznenađenja. I za kraj, što biste poručili gledateljima dječje televizije? Mi smo Zagrepčanke i Dečki. Glasajte za nas, gledajte nas na dječjoj televiziji i upišite se u naš zbor. Vole vas, Zagrepčanke i Dečki! Gledajte Top listu dječje televizije na www.djeca.tv.